Evo, dobar dan svima. Čast mi je biti ovdje u Osijeku uz ove ljude i poslati poruku hrvatskom narodu, hrvatskim biračima. Oni koji su nas doveli u ovu situaciju ne mogu nas iz nje izbaviti. Spomenuo je Josip kolika je inflacija, najveća u eurozoni. Hvali se premijer rastom plaća i mirovina, inflacija je davno pojela i plaće i mirovine. Naši umirovljenici, dakle, da bi mogli barem donekle dostojanstveno živjeti, trebali bi imati mirovinu minimum 600 eura. Zato most predlaže, evo gospođa je za Plenkovića, očito joj je dobro. Dakle, ja imam 72 eura. Da, most predlaže, da gospodine, evo vi ste svjesni situacije. Most predlaže ukidanje poreza na mirovine. Most predlaže indeksiranje mirovina sukladno inflaciji. Isto tako predlažemo smanjenje poreza na dohodak kako bi našim građanima rasle plaće na 15%. I to nije nešto što obećavamo, to je ono što provodimo. Rekao Josip, u Sinju je najniži porez na dohodak u Hrvatskoj, ljudi imaju najveće plaće, a uz to su i najsnažnije demografske mjere. Besplatan vrtić, i to ćemo provoditi i na prostoru cijele naše domovine kada preuzmemo odgovornost za Hrvatsku. Pada industrijska proizvodnja na godišnjoj razini od 7%, to su pokazatelji koji ne idu u korist ovoj vladi, i ono što mi tražimo, ako je uistinu sve tako kao što govori Plenković, zašto izbjegava sučeljavanje? On tvrdi da Milanović nije kandidat. Dobro, Milanović nije kandidat, ali ima nas koji smo kandidati. I ako svi ti pokazatelji idu njemu u korist, ako se uistinu u Hrvatskoj dobro živi, ako nema inflacije, ako ljudi mogu živjeti od svojih plaća i mirovina, čega se onda boji? Zašto ne dođe na sučeljavanje? Plenković se krije iza Milanovića, ali iza Milanovića se krije i Peđa Grbin koji ima 2,10. Ja mu poručujem da se s tom visinom iza Milanovića ne može sakriti. Neka dođu na sučeljavanje pa ćemo sučeliti programe. Most je predstavio konkretan program, konkretne mjere. Jedini smo predstavili strategiju demografske revitalizacije Hrvatske. Dakle, Josip je spomenuo jedinstveni dječji doplatak, da odgojiteljice budu plaćene iz državnog proračuna, da majke imaju pravo na 6 sati radnog vremena dnevno, ali evo, jednostavno nemamo priliku sučeliti programe, vrijeđaju se, ne znam, Plenković i Milanović, to je sve što slušamo u ovoj kampanji, ne možemo čuti uopće što stranke nude. Zato ih s ovog mjesta ovdje iz Osijeka pozivam na sučeljavanje i nadam se da će privatne televizije, ali i javna televizija organizirati sučeljavanje lidera stranaka i premijerskih kandidata.